profesor radili da si ti razgovarali sa porodicom, istraživao i došao do dokumentacije. Jesi li ikad našao igdje da je predsjednik plakao? Teško ti je pitanje sada. Mi imamo onu intervju kad o Srebrenici govori da je u pol intervjua da plakao. Ima ta priča i ima dakle Markale kada je on na putu prema Parizu, kada ga u Mostaru zatiče ta vijest, druge Markale kada su se desile. I tada je bila izuzetno teška situacija, on je tada veoma, veoma teško to doživio i tu je bio na granici suza. I naravno to sa Srebrenicom. To su neke dvije, ali ja sa sigurnošću ne mogu kazati da je plakao. Ali to su doista bile dvije izuzetno jake, izuzetno teške situacije. Međutim, meni lično, šta mi je najteže bilo u tom kontekstu, ako smijem malo da proširim ovo tvoje pitanje, Amir. Kada su se prve Markale desile, dakle to je 4. i 5. februar 1994. godine i u svojim sjećanjima Izetbegović daje jedan zastrašujući presjek odgovornosti. Zato, kaže, gledam izvještaj sa Markala i gledam izjavu srpskih akademika kako se odriču toga što se desilo i govore ne, to mi nismo uradili, to nisu uradile naše snage, to su oni sami sebi, znate već kako su ti narativi išli. On kroz jednu zastrašujuću gradaciju, a kaže, gledam to čitajući kuranske ajete, da mogu se sjetiti koja je sura u pitanju, i pravi komparaciju tog medijskog izvještaja i tog čitanja Kur'ana, odnosno odgovornosti, kako je on kazao, koja čeka i njih i nas na kraju svega ovoga. To je meni vjerovatno najteža situacija bila tokom mog istraživanja. Kada sam ulazio u tu misao, u njegovo razmišljanje, pokušavajući shvatiti i razumjeti na koji način je usporedbe radio, na koji način je zapravo valorizirao političko djelovanje kako svoje, tako i drugih. Dakle, da, bile su bitne ovozemaljske, da tako kažemo, situacije, stanja, ciljevi, izlazi. Međutim, ono što dolazi poslije donosi one trajne posljedice koji smo svjesni ili nismo svjesni. To saznanje, to razumijevanje čovjekovog života na ovoj zemlji Izetbegovića nikada nije napustilo i nikada zapravo ono što je radio nije vadio iz tog konteksta. Da posljedice koje dolaze nakon ovog našeg života su bitnije i naše djelo zapravo treba biti utemeljeno na razmišljanju o tim posljedicama, pa onda tek ovim na ovome svijetu.